Staklena opeka vrh popularnosti dosegla je 80-ih godina. U novije vrijeme potpuno je nepravedno zapostavljena, ali danas se na velika vrata vraća u interijere. Zid od staklene opeke u interijerima najčešće se koristi kao pregradni zid ili šank. Njegova je prednost što ne zatvara dotok svjetlosti, a interijer djeluje prozračno. Osim u interijerima kao pregrada, ovaj materijal jednako dobro funkcionira i kao vanjski zid. Zatvorite li staklenom opekom dio na samom ulazu u stan, dobit ćete malo predvorje s puno svjetlosti. Oni koji se vole igrati bojama mogu birati staklene opeke s raznim efektima i u raznim nijansama. Ja sam pobornik prozirne staklene opeke, pa sam i ovaj puta odabrala jednu takvu. Zid ili pregradu od staklene opeke možete izraditi sami. Izdvojite nekoliko sati za radove, a bit ćete brže gotovi ako vam netko priskoči u pomoć. Odredite gdje će se zid nalaziti i koliko vam je opeka potrebno. Utora opeka premažite ljepilom i počnite slagati prvi red. Za pravilan razmak možete koristiti plastične križiće i nastavite lijepiti red po red opeka. Kad ste dosegli željenu visinu, vrijeme je za fugiranje. Staklena opeka je funkcionalna. Ako je vješto smjestite u prostor, ona raspršuje svjetlost i osvježava prostor. Iako služi kao pregrada, ona ne zatvara prostorije u potpunosti, već ih povezuje. Za kraj, vrh možete ukrasiti postavljanjem daske koja će služiti kao polica. U posljednje vrijeme, staklenu opeku često viđamo u kupaonicama. To su prostorije u kojima želimo privatnost, pa često rasvjetu zanemarujemo, ali staklena opeka rješava taj problem. Može poslužiti kao pregradni zid između tuš kabine i ostatka prostora, zamijeniti prozor ili čak cijeli zid bez žrtvovanja privatnosti. Istovremeno prostoriju će učiniti zanimljivom i osigurati potrebnu svjetlost.